Zajedno sa generalnim direktorom Hrvatskih voda izvijestit ćemo vas o tijeku pripremnih aktivnosti za dolazak vodnog vala u Republiku Hrvatske. Za sada se, što se tiče ovoga cijelog toka i prethodnih događanja u drugim državama, osobito u Češkoj, Austriji, Mađarskoj, Slovačkoj, možemo osvrnuti na jednak način kao što smo i u prethodnim danima. Dakle, riječ je, to treba jasno reći, o najvećem vodnom valu od 2013. godine, no on je još uvijek svugdje onako kako je najavljivano niži za neki 50 cm prosječno nego što je bio val u 2013. godini. Kad govorimo o Dunavu i Hrvatskoj, riječ je o povijesno jednom od pet najvećih vodnih valova. Želim zahvaliti svim dionicima u sustavu vodnog gospodarstva na dobroj i pravovremenoj pripremi. Njih više od 300 je obišlo sve nasipe, pregledalo vodne građevine zajedno sa svim pripadajućim objektima, isto tako radilo na osiguranju materijalnih i tehničkih uvjeta koji se odnose na bokseve, vreće, obavještavanje ljudi, koordinaciju s drugim dionicima. Generalni direktor je također u srijedu održao koordinacije i u Osječko-baranjskoj i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Dodatno su obaviješteni svi ljudi o radnjama koje moraju poduzeti u dijelovima koji su najrizičniji, osobito u onim dijelovima koji nisu branjeni. Također, željela bih kratko istaknuti da je Republika Hrvatska posljednjih godina poduzela i niz dodatnih mjera kako bi smanjila rizike od katastrofalnih događaja, osobito poplava, koje jesu prijetnja našoj domovini. Od 2016. godine do danas je otprilike kroz putem državnog proračuna, tradicionalnih europskih sredstava, ali i nacionalnog programa otpornosti i oporavka, uloženo otprilike 450 milijuna eura za investiranje u smanjivanje rizika, a dodatno se godišnje gotovo 100 milijuna uloži u održavanje sustava. Rizici se jedno još uvijek postoje. Ono što možemo još dodatno o ovim mjerama reći jeste da se danas taj, znači, vodni val u očekivanom dinamikom približava Republici Hrvatskoj, da mi onu visinu između 730 i 750 cm vodostaja, kao što smo i najavili, očekujemo između 24. i 25. ovoga mjeseca rujna, a da će sve pripremne radnje biti završene 22. rujna u nedjelju.